kako smo se poznali, odgovori. Poznali smo se 2003. godine u studentskom domu Ivan Meštrović. Utemeljili smo ovo veliko i nadam se planetarno popularno danje zvano Kopitom. Glazba Kopita je nekakav spoj, ja mu reći, veselih ritmova otočkog dijalekta, konkretno govorimo o viškom dijalektu i što osjeća i sve ono što čini otok i što predstavlja jedan otok. Od Rock Offa očekujemo da nas se izloži još većem auditoriju, da pokažemo te pjevne melodije i pjesme ekipe svuda po Hrvatskoj. Ja sam zadnji stigao u band i u principu sam najmlađi član ove skupine i zapravo mi je vrlo drago da sam došao među jedne takve ljude, jedne takve muzičare i za mene kao jednog mladog glazbenika i studenta je odlična prilika predstaviti se na karlovačkom Rock Offu ovako dobro osjećaj.